Nedavno je završila sezona međužupanijske nogometne lige klubova s prostora Herceg-Bosanske i Zapadno-Hercegovačke županije. Prvo mjesto naslov prvaka u toj ligi osvojila je Širokobriješka Mladost. U prvoj godini svog postojanja klub iz Širokog Brijega je postigao značajan rezultatski uspjeh, a jedna od ključnih karika u tim rezultatima Širokobriješkog kluba bio je svakako vratar Daniel Čavar. Možemo s pravom konstatirati najbolji vratar međužupanijske lige i jedan od ključnih igrača Mladosti na tom putu do osvajanja naslova prvaka. Pa evo, možemo kratko osvrt na proteklu sezonu, kako ste vi vidjeli, doživjeli, jeste li očekivali ovaj rezultatski uspjeh? Pa, iskreno jesam, očekivao sam to jer bilo je tu dobrih igrača koji su sa mnom prije trenirali u Širokom Brijegu, tako da smo trenirali smislo jako, naporno, pa bilo je tu veliki naznaka da ćemo mi osvojiti prvenstvo. Vi ste primili nešto sasvim malo golova. Pa da, primio sam jedan gol u čitavoj sezoni. Nisi branio jedinu utakmicu kada je Mladost poražena sa 2-1. Da, nisam zbog crvenog kartona. Da, iz prethodne utakmice. Da, i to je to uglavnom bio. Da, i evo, kakve su tvoje daljnje ambicije? Čuli smo navodno ima neka ponuda vani negdje da ideš, pa je to točno? Pa, točno, evo. 4.7. počinjemo pripreme, navodno idem u Njemačku, tjedan dana prije moram biti gore. A koja je liga, klub? Peta je liga, a klub je Sudding, to je u Frankfurtu, to je prijelaz od Frankfurta, sasvim dobro. Klub ima ambicija, tako da eto, kontaktirao sam sa njihovim menadžerom, on me je zvao i dođi na pripreme gore i ja sam da ću i ostati. I nisi jedini iz momčadi Mladosti koji će tim putem? Nisam, ima isto Jadranko Sabić, pa idemo skupa gore. Znači u paketu iz Mladosti put Njemačka. Da, on isto dokaz da se iz najnižeg ranga natjecanja u Bosni i Hercegovini može ostvariti inozemni transfer, ste vas. Dvojica, mi vjerujemo da ćete se vi gore pokazati, vi kao vratar, Jadran koji već se dokazao ovdje igrama u Mladosti, također jedan od boljih igrača u protekloj sezoni. Što misliš, što Mladost može sljedeću sezonu u višem rangu, druga liga federacije, BiH objektivno, ipak dosta jači rang natjecanja? Pa, ja se nadam da bi isto mogu biti pri vrhu gore, zato jer doće isto dosta igrača kojih ja znam, koji su stvarno dobri igrači, koji su sa mnom trenirali isto prije, tako da se nadam da će se biti među prvih pet. Što bi bila nadogradnja svega ovoga s čime je Mladost započela prošlog ljeta. Da. Dobro, evo da vas pitam, ne znam, vratar ste, imate li nekog vratarskog uzora današnji vratari? Koga posebno cijeli? Iker Casillas, on je bio uzor od malena. I uvijek sam se, kao kažu nas, furao na njega. Da. Pa tako da. Od ostalih nogometaša, koga cijenim? Od ostalih nogometaša cijenim Cristiano Ronaldo, Messija, on je stvarno priča za sebe. Da. A naravno imamo tu i drugi, Modrić, naš hrvatski reprezentativac. Evo, ja sam, evropsko prvenstvo je u tijeku baš u tim bojama, pa evo, može upravo jedna prognoza što Hrvatska može do kraja prvenstva. Dobro su krenuli, kakva su daljnja očekivanja? Po mene su oni favoriti. Ja se nadam da ćemo biti među prva dva, da ćemo ući u final. U final? Da. Imamo igrača. To je ambiciozno, kao da je Ćiro Blažević dao izjavu u tom rangu, svaka čast. Od ostalih reprezentacija, ko bi mogao iznenaditi? Pa, šta ja znam, Španjolska je bila uvijek u vrhu. Ne znam, Francuska je domaćin, domaćin nije loša ekipa, imaju stvarno neki igrači super. I... Evo, u samom uvodu sam ja propustio, što se vas tiče, sami vaši igrački početci, pa možete vi prije Mladosti ste također trenirali, igrali. Da, trenirao sam u Širokom Brijegu. Završio sam eto, u Širokom Brijegu ono, kao junior. Ozljeda me neka spriječila, bolest. Pa tako da se malo duže oporavljao od toga, što baš i drugi nisu znali. A eto, ispala je dobra prilika što je se osnovao klub kao Mladost i tu sam
počeo puno trenirati i privatne sam trening imao sa Stankom Maršićem, što me stvarno naučio dobro svega. Znači, po mene je on trener za golmane strašan. A isto imam, isto sada što treniram sa Damjanovićem Tomislavom u teretani. Bodybuilder, širokobriješki. Koji je stručnjak isto za to što meni treba. I tako da sam zbog toga isto napredovao. Ne znam, od ostalih trenera s kojima ste još radili, bili neko da spomenuo? Vlado Prkać, isto sam i kao Pipa Filipovorić. S njima sam isto trenirao, stvarno su odlični. Znači, kompletan stručni stožer mladosti. Neka, oni stvarno odlični, ja sam s njima trenirao. Pogotovo tamo kad sam bio prva polusezona, kad sam bio daleko najspremniji. Trenirao sam to sa Vladom i Pipom i vam sa Stankom Maršićem. I spremili su me, to je brutalno. Tako sad sam ponovo se sprema za tu Njemačku gore. Nadam se da ću se dokazati i da ću ostati. A isto idem prema što više ljudi. Mi vam želimo, ako ništa drugo, bar karijeru kako je u Njemačkoj napravio Tomislav Pipovca, legendarni nogometni vratar iz Bugojna koji je dugo godina branio u Njemačkoj, stvarno je čovjek ostavio traga. U svakom slučaju sve najbolje i puno sreće u Njemačkoj. Hvala.